materijalima ste dobili ovu odluku uz jasno obrazloženje i uz zahtjev srednje strukovne škole. A evo, ja ću kratko razložiti da znate o čemu se radi i o čemu smo izradili ovakav prijedlog. Znači, pravna osnova za donošenje odluke o dopunama odluke o utemeljenju srednje strukovne škole jeste članak 12. stavak 3. Zakona o ustanovama Županije Zapadno-Hercegovačke, kojim je propisano da se ustanove osnivaju aktom osnivača, to je jedinica lokalne samouprave, u ovom slučaju zakonodavnog tijela, to je gradsko vijeće. I članak 21. stavak 1. Zakona o odgoju i obrazovanju u srednjoj školi Županije Zapadno-Hercegovačke, kojim je propisano da srednje škole mogu osnovati skupštine ili gradska vijeća ili općinska vijeća, što i činimo. Osnovni razlog zašto smo izradili ovakav prijedlog odluke jeste da smo dobili zahtjev od VD ravnateljice gospođe Naletović iz srednje strukovne škole za uvođenje novog zanimanja, to je farmaceutski tehničar. Nakon upućene zahtjeva gradskom vijeću i gradonačelniku i nakon prijema zahtjeva, taj zahtjev smo razmotrili i vidjeli da je taj zahtjev opravdan i zbog tog razloga smo i napravili ovakav prijedlog odluke, odnosno dopune, u kojem se uvodi novo zanimanje u srednjoj strukovnoj školi, to je farmaceutski tehničar. U zahtjevu ste vidjeli da je u prosincu 2017. godine izvršena anketa među učenicima devetih razreda, znači koji će na jesen poći u prvi srednje, u srednju školu, između roditelja i učenika, i u toj anketi je utvrđeno, znači 90% i učenika i roditelja željelo bi da srednju školu upišu u Širokom Brijegu, a među zanimanja koja bi željeli upisati je i farmaceutski tehničar. Evo, s tih razloga mi smo prihvatili ovaj zahtjev i smatramo da je opravdan i zbog toga je i napravljena ova odluka koja je pred nama. Ako ima bilo kakvih pitanja... Hvala gospodinu Markiću. Netko će još javljati na raspravu po ovoj točci. Nemate zada za raspravu. Zatvaram raspravu po točci 4. Stavljam glasovanje. Prijedlog odluke o dopunama odluke o utemeljenju srednje strukovne škole Široki Brijeg. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Odluka je jednoglasno usvojena.